jedna od njih je svakako, vi ste se kandidirali za predsjednika Hajduka. Yes. I to je onako neslavno prošlo, ili? Dinamovac usred Splita, da. Kako je uopće došlo do toga? Slučajno sam bio pozvan na jednu kavu u Palas, hotel Palas u Zagrebu na Zrinjevcu, naravno to je Hajdukova od nekad sakupljalište Hajdukovaca, prijatelja Hajduka. I to uz Štrukle, je... Voli? Uz Štrukle. Ma ne znam da li su bili Štrukli taj puta. Dakle, trojica vrlo uglednih građana Hrvatske pa i svijeta, veliki Hajdukovci su jednostavno meni iznijeli ideju da se kandidiram za predsjednika Hajduka, jer su oni smatrali da bih ja mogao taj klub unaprijediti. I tako, ja sam pristao na to, podnio molbu i išao na taj razgovor dolje, kako je to onda bilo. To je bilo ono vrijeme kad je gospodin Kos izabran. Prošao sam tako kako jesam, ali znate, danas nije mi žao, jer sam vidio onda na licu mjesta kakvi pojedinci i kakvi diletanti vode nogomet i kakvi se ljudi nađu u tim upravnim tijelima. A što konkretno? Što mislim? Evo recimo, na tom informativnom razgovoru ja sam bio upitan koga bi doveo za trenera. I ja sam rekao, znam jednog vrlo, vrlo perspektivnog, jako dobrog, još relativno mladog hrvatskog trenera, mislim da bi bio idealan za Hajduk. M je Hajdukovac, M ima dobre rezultate. I onda me je dotični gospodin pitao, ko je to? I ja kažem, Zlatko Dalić. I on je trepnuo okom i rekao je da Dalić nije trener za Hajduk. Poslije toga je Dalić postao izbornik i znamo priču o Daliću.